s jednim jajetom, znate, fali mi još jedno jaje, ali... Veliki jedan pozdrav ljudi. Prije svega da vas pozdravim i dobrodošli u moj kanal TM Produkcija Bujke. Danas pravimo kolače, ormašice, to iste, ali s jednim jajetom, znate, fali mi još jedno jaje, ali... Treba vam jedno jaje, dobro ja sam to prije već, jedno pecivo, malo ulja, brašna i šećera, znači trebate dobro smjesu da izmiješate, naravno morate dobro da izmiješate smjesu, vidite, znači mora da bude isto puter, znači isto puter mora, dobro ovo su meni grudvice, ovo je pecivo, to ništa, to zanemarite, to je, znači to je ništa, to je sekunda. Znači samo dobro morate da izmiješate i bit će to isto svakom paku. Znači, vidite, znači morate da izmiješate to dobro. Sad kad je smjesa dobro izmiješana, morate sad pogledajte samo. Evo kao što smo dodali brašno, sad ovo morate dobro da izmiješate. Naravno, moram ja ugasiti telefon, prekinuti s njim pa ću nastaviti kada izmiješam. Što ne mogu pogledati. Dobro da se vidimo se izmiješa. Evo me, isto sam žensko. Isto. Može. Ma isto sam Hamdi Auki iz Udina Ramu. Kuharca, evo ja sam kuhar. Sad vidite, znači tako to smije sad da bude, ali mora još. Sad ću ja još malo brašna da dodam. Da vidimo sad. Eto te lutno. Tvrda bića. Isto juhka. Nema ništa bez muške ruku. Juhka. Dobro biće. Sad sam pravo napravio. Sad sam kako treba smjesu napravio, znači, sad je smjesa napravio, pogledaj. Naravno, moram prekinuti video, znači, čućemo se kasnije dok naglasim, ne smije da vam bude plitko. To jeste mora da bude, znači ne smije da se lijepi za ruke, mora da se otima, znači otima od ruku, mora da se otima! Je tako majka moja stara? Jel' da sam puku? Kaj je men majke sam puku? Znači mora to bude isto. Izgledaju poslije pralje, vidite poslije mesa.